Blagoslov i svečani koncert održani su u povodu kolaudacije obnovljenih orgulja u Osječkoj konkatedrali. Ovaj svečani događaj upriličili su Đakovačko-Osječka nadbiskupija, Župa Svetog Petra i Pavla Apostola u Osijeku te Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske. Liturgijski obred blagoslova predvodio je Đakovačko-Osječki nadbiskup Đuro Hranić. Jedna župa, jedna crkvena zajednica ne može funkcionirati, liturgijska zajednica, bez orgulja. Tako da krasan jedan instrument, mislim ovdje u jednoj ovako živoj župi koja ima 5 zborova, je itekako potreban. I oni nisu mogli kad je instrument, kad su orgulje utihnule, onda su kupili one električne orgulje, jer jednostavno nema liturgijskog života. Ali evo, sad smo svi sretni da su obnovljene ove orgulje, a kao što je već bilo istaknuto, vjerujemo da smo na taj način obnovom ovih orgulja, da će one pridonijeti i obnovi i poboljšanju glazbenog života u gradu Osijeka. Kad se obnove, a ove bi godine trebale biti obnovljene u potpunosti, isto tako temeljito, orgulje u Đakovačkoj katedrali. Započinju ove godine obnova orgulja u Tvrđi. U Donjem gradu se razmišlja. I još neke orgulje ovdje po Slavoniji. Mi ćemo dobiti niz tih tu orgulja, vrlo vrijednih instrumenata za jedan doista, ukoliko samo budemo znali i htjeli, za jedan vrhunski glazbeni život ovdje na području Slavonije. Orgulje je predstavio orguljarski majstor Anton Škrabl, koji je glazbalo obnavljao u radionici Orglarstvo Škrabl u Rogaškoj Slatini u Sloveniji. Obnova ovakvih orgula je trajala tamo više od 15.000 sati. Tako da kod restauracije, rekonstrukcije, mnogo toga više je potrebno raditi nego kod novih i dosta više većih obuhvataja nego kod izgrade novih orgulja. Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek izrazila je svoju radost što s Osječankama i Osječanima dijeli svečani trenutak povratka crkvenih orgulja u njihovu konkatedralu. Ministarstvo kulture i medija nešto više od 2,5 milijuna kuna uložilo u obnovu ovog instrumenta. A značenje je, kogod je bio večeras ovdje, mogao je to ne samo čuti, nego i zaista i osjetiti. To jednom u životu doživite kolaudaciju orgulja u svom gradu, u svojoj katedrali. Ovo je zaista velebni instrument. Obnova, restauracija je bila vrlo zahtjevna. Zahvaljujem i radionici Škrabl, članovima našeg povjerenstva koji su pomogli nam donijeti odluku da idemo u ovu obnovu i naravno nadbiskupu Hraniću kao inicijatoru obnove i ovih orgulja i đakovačkih orgulja. Katedrala bez obnovljenih orgulja nije cjelovita. Prigodne riječi uputili su predstavnici županije i grada. Veseli me da ćemo nakon toliko godina moći uživati u zvuku naših orgulja, kako je Mozart rekao, kraljice svih glazbala. Čestitam i zahvaljujem i ministrici kulture i nadbiskupu Hraniću na donaciji, odnosno na tome što ćemo konačno u našoj konkatedrali imati orgulje. One su vrijednosti i kulturna baština svih Osjećana. Ja sam siguran da će na njima svirati najbolji orguljaši, da će se Osijek i time potvrditi kao kulturno središte istočne Hrvatske. Čuli smo večeras evo da su zadnji puta obnavljane 80. godina prošlog stoljeća. Isto tako moramo napomenuti da su oštećene u Domovinskom ratu prilikom granatiranja konkatedrale u Osijeku. Evo, imali smo čast i priliku sudjelovati na blagoslovu i na puštanju u rad obnovljenih orgulja. Svima evo koji dolaze u Osječku konkatedralu želimo da uživaju zaista čarobnim zvukovima. Uslijedio je svečani koncert u izvedbi kompozitora i koncertnog orguljaša Ante Knešaureka. Još 1933. godine glazbalo je izradio salzburški graditelj orgulja Hans Mauracher. Njihovo rastavljanje radi obnove počelo je u rujnu 2017. godine. Tada je svaka od 4666 svirala zamotana i složena u kutije.
Tako je glazbalo stegljačima prevezeno u radionicu u Sloveniju. Popravak i obnova bili su nužni jer su orgulje još od 2013. godine izvan uporabe zbog oštećenja iz Domovinskog rata.